U Bosni, a naročito kod bošnjačkog naroda, u Seharama se čuvaju najveće i najljepše dragocjenosti. U Omerovoj Sehari, u Sehari Omera Pobrića, čuva se miruh Bosne. I evo, stiže do vas. Sevdalinka je pjesma svih nas u Bosni i Hercegovini. Opstaće ako joj budemo mi, Bosanci i Hercegovci, ljubavlju korijen zalijevali, kaže Omer Pobrić, predstavljajući, evo, i pred vama, u ovom trenutku, svoje novo muzičko književno djelo pod nazivom Miruh Bosne. Ovo je bilo kao najava onoga što će se događati na ovoj pozornici uz ansambl maestra Omera Pobrića, uz najbolje izvođače bosanske narodne pjesme. Ja vas još jednom pozdravljam, selamim, želim vam dobrodošlicu na ovaj susret i neka od ovog trena prema vama raširi se miruh Bosne. Dame i gospodo, miruh Bosne, najljepši u pjesmi sa izvora. Pjesmu koju nam, evo, uz sve ovo o čemu smo malo čas govorili, donosi i čuva za generacije koje dolaze i koje će doći, Omer Pobrić. Sevdišemo sa Omerom i krećemo u pjesmu onako kako je nastavlja najmlađa generacija. Evo Lejle Hamzić, ona je učenica srednje muzičke škole, pobjednica festivala mladih pjevača u Maglaju i dakle generacija na kojoj pjesma i svijet ostaju. Hvala.
Hvala puno. Leila Hamzić ima samo 15 godina. Sevdišajmo uz Miru Bosne Omera Kvobrića, nekima poznatog kao izuzetnog, vrsnog soliste na harmonici, drugima i sa opširnijom biografijom kompozitora, producenta, pronalazača i čuvara narodnog muzičkog blaga. Kvobrić već odavno ono što je čuo, upamtio, naučio da svira i pjeva, zapisuje notnim pismom i koliko god može da stigne, objavljuje. Evo jedne od pjesama koje su pronađene negdje u riznici, u Sehari narodnog blaga bosanskog. Zapjevaće Džavid Pamuković. Mornar sam bio, služeći drugom, život izgubio. Pišite seki, nek vijenac plete, na crno more, neka ga ne dne. Svog sina nema. Pišite Bosni, jedno sam bio, uvijek sam Bosnu zemlju volio. Pišite Bosni, jedno sam bio, uvijek sam Tako je, Sevdalinka je sačuvala priče o onom što se događalo, sačuvala u pjesmi priče o našim krajevima, o našim rijekama, o veseljima, o ljepoticama i ljepotama bosanskim. Gotovo je nevjerovatno šta je sve u ovom omotu pod nazivom Miruh Bosne, pod prelijepim nazivom Miruh Bosne, na 7 kompakt diskova, 14 kaseta u knjizi. Među pjesmama su i one bez kojih se ne mogu ni zamisliti, akšamluci, svadbe,
i veselja, ah, meraka, još svečari rane, čudna jada od Mostara grada, grana odbora, put putuje latifaga, trepetljika, trepetala, zvijezda tjera mjeseca, ili karamfile, cvijeće moje. Hasiba Agić. Kada kažemo Bosna, prvo na šta pomislimo je pjesma. Jer poznato je da našeg čovjeka pjesma lako i duboko osvaja. Da on pjeva svugdje i u svakoj prilici. I zato nisu neobične riječi Arifbega Rizvanbegovića Stočevića, koji je na turskom pjevao pod imenom Hikmet. Moj je narod najveći pjesnik. Izgovorio je jednom prilikom 70. godina 19. stoljeća u Carigradu. I zaista, Bosna je zemlja po kojoj oduvijek hode pjesnici, pjevači,
ali i oni koji njihovu pjesmu znaju slušati i u njoj se prepoznati. Bosna je zemlja u kojoj je oduvijek bilo svirača koji su tu pjesmu znali oplemeniti. I ništa se u dugovjekom životu Bosne, barem kad je pjesma u pitanju, nije promijenilo. Još uvijek ima onih koji pjevaju i onih koji je slušaju, i onih koji je baštine i onih koji tu pjesmu razumiju i svirkom oplemenjuju. Jedan od njih je i Omer Pobrić, čovjek koji je svojom svirkom na harmonici 40 godina pratio pjevanje drugih. Sam, eto, nije zapjevao, ali zato je znao šta ta bosanska pjesma nosi, koliko daje i koliko vrijedi. Svirajući u njoj je otkrio ono što je drugima nerijetko ostajalo zapreteno i skriveno. Znao je on u svojih 40 godina putovanja širom svijeta osvojiti uho onih koji našoj pjesmi nisu skloni. Znao je pronaći ono što je drugima promaklo. Tragao je Omer za sevdalinkom i sevdalijama, tragao je za bosanskim mekamom i bosanskim ezanom. Drugovao i učio od onih kojima život nije bio sklon, osim u jednom, u pjesmi. Učio je od onih koji su u bosanskoj pjesmi pronašli sebe i živjeli s njom i znao je Omer da nam na koncu ostaje pjesma. I zbog toga odluči svoje sačuvati, ali i ponuditi onima koji teksta savaju da od Omerovoj pjesmi nešto nauče i pomognu joj da opstane. Zapisala je u knjizi i o knjizi Miruho Bosne profesorica Tamara Karača i evo, to je ono što u svakom slučaju jeste, ostaje i što večeras u ovom programu imate priliku da vidite. Među onima koji su tamo gdje se ta prava pjesma uvijek slušala, pjevala i čuvala, Muhamed Mujkanović. Dao ki tišinje draga
komšija mi. I baš onako kako je zapisala Tamara Karača, Omer Pobrić je otkrivao ono što je često drugima ostajalo zapreteno i sakriveno. Evo jedne pjesme koja je dugo bila zapretena i sakrivena, a onda kad se otkrila pred narodom, postala pjesma koju svi rado slušaju i svi rado zapjevaju sa Zehrom Deović. Thank you.
pančete, mojoj staroj majci, neka klanja pet vakat namaza, neka klanja pet vakat namaza. Neka pospi mjesec Ramazana, neka meri namjeni kurbana, neka meri namjeni kurbana. Pjesma sa porukom, pjesma sa poukom. A pročitat ću vam iz knjige Miruh Bosne još nekoliko riječi koje je zapisao Omer Pobrić. Kada sam 1985. godine sa Safetom Isovićem snimao album Za dušu i sjećanje, napravio sam aranžmanske zahvate u duhu tog vremena i prostora. I otrpio mnogo napada, šta to radiš od narodne pjesme. Veliku pomoć tad su mi pružili bardovi muzike Esad Arnautalić i Ranko Richtman. Ranko mi je rekao, put Sevdalinke u Evropu je sljedeći. Safet naprijed, ti iza. Iza vas, simfonijski orkestar, sa tvojim aranžmanima i mojom orkestracijom. To nam se, nažalost, nije ostvarilo, ali... Evo sjajnog orkestra Omera Pobrića i evo Safeta Isovića.
Svako vrijeme ima svoje pjesme. I evo sad nekoliko pjesama koje su iz ovog našeg vremena, koje su nastale u posljednjim godinama, u posljednjim decenijama 20. vijeka, a koje je opet na svijet donio Omer Povrić. Zašto me ostavljaš ti, kad sam te volio, kad sam te ljubio i kad sam samo za tebe živio? Druga žena u srcu mole, nikad te neće zamijenit druga žena. Zašto me ostavljaš ti, kad sam te volio, kad sam te ljubio i kad sam samo za tebe živio? Zašto me kad sam samo za tebe živio. Vokalni interpretator Andrija Števanić. A sad ćemo opet na izvor bosanske pjesme. Saz i sazlija Avdo Lemeš. Ha,
aj kad su bili aman kraj bile, eto koliko vrijedi jedan poljubac. Na festivalu narodne muzike Iliđa 89. godine prvu nagradu osvojila je kompozicija Omera Pobrića Nema više moj jarane. Ima jarana, ima pjesme. Evo je sada Kovačevića. Nema lijepe Đulistane,
sam osjenjile, a srca nam mlada. Kose su nam osjenjile, a srca nam mlada. Esad Kovačević. Esad Kovačević, Omer Pobrić. Omere, zapisano opet ovdje u ovoj knjizi Miru Bosne. 40 godina sam pratio kolege, razne pjevače i uvijek bio iza. Sad sam odlučio da počastim svoju dušu, odsvirao ovih više od 100 pjesama i kola, a opet istovremeno tako častim i sve buduće sevdalije. I ja ću tako, barem djelimično, vratiti dug osjećanjima koja je meni podarila bavljenje muzikom i nadati se da sam ljepoti uzvratio lijepim. Hvalimo te večeras puno. Kako se osjećaš? Prije svega pozdravljam i selamim sviju. Hvala Bogu, hvala narodu, hvala vama, hvala Etnofestivalu što je prepoznao da je uradio jedan čovjek iz Bosne. Pa onda se osjećam ovako dosta umorno od svega toga, jer sam stalno išao uzbrdo. Rijetko mi je ko puhnuo u leđa, ali utoliko je to sve zajedno slađe. Tako je to u nas u Bosni. Ja sam jako lijep život imao sa muzikom i od muzike. Iako još više ostarim pa ne mognem svirat, moći ću imati osjećaj da sam nešto uradio za svoju i za našu nacionalnu pjesmu Sevdalinku. Poštovaoci i ljubitelji pjesme, poštovaoci i ljubitelji Bosne i bosanske pjesme, slušamo evo u ovom programu pjesme koje je komponovao, zapisao, odsvirao, aranžirao, pripremio za ovaj program, snimio na pločama i kasetama, zapisao u knjigama Omer Pobrić. Zamolit ću u vaše ime, Omera Pobrića, da razvuče harmoniku i da zapjeva. Ja bih ovako, Endre, hoću ja, ali hajde, imam ja još nešto. Neobične su putevi bosanski, tako su neobični putevi i pjesme bosanske. S ranog proljeća 94. godine idem ja u Velešićima, ide jedan ovako star čovjek, nosi panja na leđima, ide sa žuči. Selam alejkum, alejkum selam, kako si? Dobro. Kao šta misliš o ovome? Ja sam ko mlađi i ko čuperni došao kroz tunel u Sarajevo. Kaže on, ne brini se sine, Bosna je duša svijeta, mi ćemo na kraju pobijediti. I tako nastade pjesma Bosna je duša svijeta. A onda mi zafali treća strofa, nikako ne znam kako da pođem treću. A onda sretnem Abdullaha Sidrana, našeg uvaženog akademika, pa ga ovako iz zasjede, iznenada upitam. Avdoga, šta je za tebe Bosna? Kaže, za mene je Bosna živa želja. I tako nastade treća strofa. Ajmo to zajedno zapijat, to mi je plaho draga pjesma. Bosna je duša svijeta, kaljena hiljadu ljeta. Bosna opstajala, carstva propadala, Bosna opstajala. Bosna je u nama, u tvom i u srcu mom. Tu smo rođeni, tu ćemo vrijeti, Bosna je naš dom. Tu ćemo rođeni, tu ćemo vrijeti.
nećemo vrijeti, Bosna je naš dom. Bosna je dženecka bašća, svima koji je vole, život bude i bile, Bosna te zove sine, život bude i bile, Bosna te zove sine, Bosna je u...